Svjedoci smo političkog inžinjeringa HDZ-a koji pokušava na sve načine prikrojiti izborne jedinice po uzoru i u korist samo HDZ-a, a ne hrvatskog naroda. Ono što oporba zajednički se zalaže, to je jednake izborne jedinice, vrijednost jednog glasa za svakog birača da jednako vrijedi. Mi svakako ispred Hrvatskih suverenista imamo svoje zamisli kako bi te jedinice trebale biti uređene, odnosno zagovaramo model jedne izborne jedinice za cijelu Hrvatsku, tako i za dijasporu. No jasno nam je da u ovom trenutku moramo svi zajedno stati kako bi zaustavili HDZ-ovu najezdu demokratskih načela, onoga zapravo što bi trebao biti temelj svakog demokratskog društva, a to je da svaki glas vrijedi jednako. I dalje ćemo zagovarati ovo zajedno sa oporbom. Kažemo, oko nekih stvari se sasvim sigurno ne možemo staviti u isti koš, no postoje nekakvi standardi demokracije, parlamentarizma koji moraju postojati, a uključenost, odnosno isključivost HDZ-a u svoju korist je sasvim sigurno ovdje jasna i mislim da je ovo jasna tema o kojoj moramo svi zajedno biti. Ako imate dodatnih pitanja.